Drugi dan se prikupljaju potpisi za referendum za rigoroznu promjenu izbornih pravila. Zanimljivo, na području Zagreba štandova je gotovo 800, a u cijelom gradu Splitu svega 4. Na pitanje zašto je grad Zagreb toliko naklonjen referendumu da su ga čak i sponzorirali, i dalje nema odgovora. Više Mojmira Pastorčić. I kad kiša pada, potpisi pljušte. Drugi dan inicijativa U ime obitelji skuplja potpise za još jedan referendum i kažu dobro im ide. Danas je malo kiša, ali sve jedno, interes i dalje velik, građani dolaze i evo, mislim, dobro je. Sa sloganom "Birajmo zastupnike imenom i prezimenom" građani se uglavnom slažu, no pitanje je znaju li za koje su sve promjene dali potpis. Pisao sam ovo za referendum. Zašto? Pa ovo što piše ovdje, znači biramo zastupnike u Hrvatskom saboru i tako. Treba biti, znate, Petar Petrović radi to, odgovoran je za to, uspio je, uspio, nije uspio, doviđenja. Treba se znati za kog se glasa, a ne po strankama. Za grb grada Zagreba na letku U ime obitelji još nema objašnjenja koliko je novaca grad Zagreb dao inicijativi U ime obitelji, tko je tako odlučio i otkuda ti novci, pitanja je niz. Gradonačelnik Bandić o tome ne želi razgovarati, u gradu Zagrebu na upite ne odgovaraju, a Željka Markić kaže... Između ostalog smo ih zamolili da nam pomognu tiskanju edukacijskih informativnih letaka i grad Zagreb nam je tome pomogao i evo jako smo im zahvalni. To ćemo objaviti zajedno sa svim gradovima. Ko nam je što dao, to ćemo objaviti. Bandić je izišao u susret s nevjerojatnih 770 lokacija za potpisivanje. Baldasar ih je u Splitu dozvolio 4, pa se na njega obrušila i svih oružja. Ne moraju se slagati, ne mora im se sviđati referendumsko pitanje, ali otežavati ljudima u gradovima da daju svoje potpise smiješnim idejama da se ih treba dati na 4 lokacije u centru grada, u gradu Splitu, ili da se ograniči to da se mi moramo plaćati lokacije. Pa to je izigravanje demokracije. Onda nek zabrane referendum. Poplava referenduma, nejasna pravila o tome gdje se potpisi smiju skupljati i problematična odredba o tome da izlaznost na referendum nije preduvjet uspjeha, sve se to moglo spriječiti da su donesene ustavne promjene koje u Saboru čekaju već 9 mjeseci, uključujući i uvođenje definicije braka s prošlog referenduma. Niti neće tako brzo, ako se pita vladu. I one se nalaze na dnevnom redu Sabora dosta nisko zato što još nema dovoljno glasova da se one usvoje, bilo u cijeli paket koji je predložen, bilo samo dio koji se tiče referenduma. Kako ide prikupljanje potpisa u brojkama, objavit će u četvrtak.